Ovaj video prikazuje ekstrudiranje rasponske konstrukcije. Proces je intuitivan i interaktivan. Započinjemo ga desnim klikom na girder. Nastavljamo odabirom presjeka koji želimo razvući. A završavamo unosom stacionaža kojima želimo pridružiti odabrani presjek. Software tada generira 3D tijelo između unešenih stacionaža, s tim da se sjetište dvaju glavnih Y i Z pravaca na poprešnom presjeku pozicionirana os ekstrudiranja. Prilikom procesa zadajemo i količinu stacionaža koju odmah želimo postaviti, što naravno možemo mijenjati i u bilo kojem trenutku naknadno.